Koji su simptomi gangrene? Gangrena se često javlja kada se prekine dotok krvi u dio tijela, što rezultira smrću tkiva. Simptomi gangrene razlikuju se ovisno o vrsti, a dvije glavne vrste su mokra i suha gangrena. U suhoj gangreni, dio tijela postaje hladan, zanjemljen i crven, s vremenom se skuplja i postaje crne boje. U slučaju vlažne gangrene, Područje je otečeno, bolno i crno, što obično rezultira neugodnim mirisom. Tu je i određena vrsta mokre gangrene, zvana plinska gangrena, u kojoj je zaražena rana natečena, bolna i uzrokuje krvav iscjedak, često rezultirajući vrućicom i nepravilnim otkucajima srca. Većina slučajeva suhe gangrene je posljedica nedovoljnog protoka krvi kroz arterije, obično zbog dijabetesa, visoko kolesterola ili pušenja. Tipično, simptomi ovog tipa gangrene počinju s osjećajem ukočenosti i hladnoće, obično se pojavljuju u crvenoj boji. Tijekom vremena područje postaje smeđe, što na kraju rezultira crnom bojom i zgrčenim izgledom. Suha gangrena obično napreduje polako, tako da poznavanje simptoma ove gangrene može pomoći pacijentima da se što prije liječe. Glavna metoda liječenja je vraćanje odgovarajućeg protoka krvi na zahvaćeno mjesto. Mokra gangrena se obično oblikuje i zaražene rane, jer oteklina uzrokovana infekcijo može zaustaviti do to krvi. Ova pojava može dopustiti da bakterije počnu napadati mišiće, rastući tijekom vremena. Većina simptoma gangrene ovog tipa tipična je za bilo koju infekciju, kao što su oticanje i truljenje, curenje, neugoda miris i ekstremni bolovi na zahvaćenom mjestu. Pacijent također može dobiti groznicu, a mjesto obično postaje crne boje, Nadamo se da će upozoriti pacijente da postoji problem koji zaslužuje medicinsku pomoć. Tipično liječenje mokre gangrene je uklanjanje mrtvog tkiva, kao i antibiotika koji se daju intravenozno. Plinska gangrena je podskup mokre gangrene, a obično je uzrokovana rastom vrste bakterija koje samo uspjeva kada nema kisika. Zove se clostridija. A ova vrsta bakterija je poznata po proizvodnji otrovnog plina unutar rane. Najčešći simptomi gangrene uzrokovane ovom bakterijom uključuju oticanje, krvav iscidak i ekstremne bolove. Pacijenti često imaju i povišenu temperaturu, kao i brzinu otkucaja srca i otežano disanje. Klinsku gangrenu treba tretirati brzo prije nego što toksini oštete unutarnje organe, a liječenje je tipično isto kao i methode koje se koriste za opću mokru gangrenu.